Predstavljen program središnje proslave godine UNESCO-ve svjetske baštine u Dubrovniku. Predviđeno je 20 događanja, među kojima i otkrivanje UNESCO simbola na ulazima u grad. Održana jubilarna 15. Dubrovačka trpeza uz dobru hranu, vino i glazbu prikupljen novac za Dom Maslina. Donosimo detalje selidbe turističke zajednice grada Dubrovnika u Atlant centar. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti Libertas televizije. Predstavljen je program središnje proslave godine UNESCO-ve svjetske baštine u Dubrovniku. Program će trajati do nedjelje 27. listopada, a popraćen je nizom događanja. Na jednom od gradskih vijeća ova je 2024. godina proglašena UNESCO-vom godinom. Nju karakterizira niz kulturnih događaja koji su započeli s festom Svetog Vlaha. Središnja proslava je započela Dubrovačkom trpezom, a traje do nedjelje 27. listopada. Priča je počela od početka kad smo grad uopće predstavili ideju da bi društvo htjelo organizirati jednu međunarodnu konferenciju. Zaista u društvu smatramo da je osim samog posla obnove i prezentacije spomeničke baštine naš zadatak i u javnom prostoru otvarati teme koje nas sve bole, koje nažuljaju, o kojima treba razgovarati, koje doprinose tome da društvo u globalu sazre do toga da se bolje čuva spomenička baština. Konferenciju za medije otvorila je ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek, koja je putem videa poslala poruku o važnosti dubrovačke kulturne baštine za cijelu Hrvatsku. Ono što je bitno je da smo kroz ovaj program, a na lijepim zapravo naslijeđenim načinima kreacije programa, kao što je bilo i za godinu Orlanda, pa onda i za godinu statuta, pokušali kroz obljetničku godinu 45 UNESCO obuhvatiti različite strukture naših stanovnika, različite razine zapravo organizacija i kreativnih organizacija, kako bi dobili jednu lijepu kvalitetu program. U tome smo uspjeli, ali ono što je najvažnije, željeli smo poslati poruku da je dubrovačka baština živa baština, da su nju prigrlile sve generacije naših stanovnika. Središnji događaj proslave je u subotu 26. listopada, kada će se održati otkrivanje UNESCO simbola na ulazima u grad, na pilama i na pločama, te svečano uručenje nagrade organizacije Europa Nostra Društvu prijatelja Dubrovačke starine u Kneževu dvoru. Detaljnije o samoj središnjoj proslavi UNESCO-ve godine, o programu i njegovom značaju za grad Dubrovnik donosimo u rubrici Na dnevnoj bazi. Obilježava se godina UNESCO, a tim povodom razgovaramo sa zamjenicom gradonačelnika Jelkom Tepšić. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo ovdje smo zapravo kako biste predstavili program za središnju proslavu. U najkraćim crtama, što nas to ovaj tjedan do nedjelje sve očekuje? Pa ako bi krenula u detalje, to ne bi baš bilo kratko, stoga ću samo zapravo najaviti da je riječ o više od 20 događanja kroz ovaj tjedan. To je sve počelo jučerašnjom dubrovačkom trpezom, tradicionalnom 15. a nastavit će se kroz sve ove dane besplatnim turama za naše posjetitelje, raznovrsnim izložbama, predstavljanjima knjiga, filmova, kvizovima za male i velike. Istaknula bih dakle 26. središnji dio programa koji će trajati cijeli dan, gdje ćemo u jutarnjim satima otkriti postavljene znakove UNESCO na vratima od pila, dva su druge na vratima od ploča, ta će mala svečanost biti na vratima od pila. Nakon toga će Europa Nostra, prestižna europska udruga, dakle, uručiti povelju Šampion baštine Društvu prijatelja Dubrovačke starine, a sve će završiti prigodnim glazbeno-scenskim programom u kazalištu Marina Držića. Ono što je važno naglasiti je da su 26. listopada sve dubrovačke baštinske institucije otvorile svoja vrata i da je za sve posjetitelje besplatan ulaz. Dakle, osim dubrovačkih muzeja i dubrovačkih zidina, tu su još Franjevački dominikanski sajam,
samostan, riznica katedrale, sinagoga i ja zaista evo pozivam svih da dođu u grad Prošiću i sigurna sam da baš svi nisu niti obišli sve te muzeje. Također oni koji žele svakog dana u 14 sati imamo i besplatan razgled grada s temom Kozmopolitski Dubrovnik u organizaciji turističke zajednice, opet jedna lijepa prilika za malo bolje upoznat dubrovačku baštinu. Mi smo sa predsjednikom Društva prijatelja Dubrovačke starine, Vedranom Kosovićem, razgovarali o nagradi Europa Nostra i o važnosti te nagrade za DPDS. Kolika je važnost za grad Dubrovnik? Pa, DPDS i grad Dubrovnik imaju sjajne partnerske odnose. Ono što je predsjednik Kosović lijepo rekao da je to zapravo nagrada svim članovima DPDS-a, jer oni više desetljeća, odnosno više od 7 desetljeća sustavno rade na obnovi baštine, potome su izuzetni ne samo u Hrvatskoj, nego i šire i kao takvi se prepoznaju, dakle, njihove zasluge se apsolutno prepoznaju, potvrda tome je i nagrada šampioni baštine Europe Nostre, grad Dubrovnik je kandidirao Društvo prijatelja i mi smo jako ponosni da su oni uspjeli dobiti tu nagradu i da su zaista ovjenčani takvim priznanjem, jer oni to i zaslužuju i sigurna sam da će im to biti daljnji poticaj da nastave sa svojom vrijednom djelatnošću. Tako da taj svečani događaj u subotu, kad će dobiti jednu lijepu plaketu, on je posvećen zapravo svom članstvu Društva prijatelja i vjerujem da se svi oni njemu raduju. Rekli ste na konferenciji za medije kako je obilježavanje UNESCO-ve godine započelo festom Svetog Vlaha. Što biste istaknuli da je obilježilo evo, do današnjeg datuma UNESCO-vu godinu? Pa obilježila je činjenica da smo uspjeli uključiti jako puno suradničkih ustanova, institucija, neprofitnih organizacija, kreativnih udruga, dakle više od 30 ih je sudjelovalo, 7 dubrovačkih kulturnih ustanova, tu su i internacionalne i nacionalne institucije, obrazovne i odgojne institucije, sveučilište u Dubrovniku, teško je nabrojiti zapravo svih, ali je lijepo da se taj pokret UNESCO-a na neki način proširio na sve, a i najljepše od svega je što smo nastojali kroz programe pokazati da dubrovačka baština živa, da su djeca ona koja ju znaju, upoznavaju, neki je već i znaju, koji će zapravo sutra biti odgovorni da je dalje čuvaju. Imali smo tu te zgodne kvizove, imali smo i nagradno putovanje za pobjednike u Krakov gdje su razmjenjivali iskustva sa svojim vršnjacima, ti se kvizovi ponavljaju ovaj tjedan, imamo i pub kviz, to je isto tako jedan lijepi moment, tako da vjerujem da smo zaista uspjeli proširiti tu ideju o važnosti očuvanja baštine kroz svima i kroz sve generacije naših sugrađana. A ovo što nas očekuje, recimo kulminacija te feste, iako će biti programa još i do kraja godine. Ovaj vikend je završen Good Food Dubrovačkom trpezom. Detalje evo, o Dubrovačkoj trpezi, koliko je prikupljeno novca, je li imate već te podatke? Pa i Dubrovačka trpeza imala light motiv UNESCO-ve baštine i tradicije, bilo je puno zaista sudionika, jako lijepih prezentacija, puno dubrovačkih tradicionalnih ričeta, slastica i svega ostaloga. Humanitarni je doprinos namijenjen Domu Maslina, skupljeno je 15.580 eura, ja se zahvaljujem svima koji su došli na stranu, koji su evo kupnjom bonova jedan dali lijepi doprinos zapravo radu ove ustanove i vjerujemo da će to i njima biti važan poticaj za dalje, a Dubrovačka trpeza sigurna sam će i u godinama koje dolaze biti jednako tako lijepa i uspješna. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. Ostanite uz program Libertas Televizije. Dubrovačka trpeza održana je po jubilarni 15. put na Stradunu. Brojni dubrovački hoteli, restorani, pekari, slastičari, ugostitelji, vinari prezentirali su svoje znanje i umijeće, a u dobroj hrani i vinu uživali su i Dubrovčani, ali i turisti.
Kruna svakog Good Food festivala je Dubrovačka trpeza koja se jubilarni 15. put održala na Stradunu. Ugostitelji su i ove godine svoje najljepše i najukusnije kreacije predstavili posjetiteljima, a prihod od prodaje donira se u humanitarne svrhe. Ovog puta namijenjen je Domu maslina. Evo, čini mi se odlično, koji je obično, sve je vrlo slasno i ja znam da će brzo poći kao svake godine. Namjera je humanitarna, vrlo, vrlo bitna, jer stvarno je Domu maslina treba pomoć i drago nam je da smo ove godine zajedno, naravno, suradnji s gradom, jer oni su glavni nosioci trpeze, da smo uspjeli to stvariti. Evo, jubilarna trpeza sad nakon toliko godina, kakva organizacija, je li puno lakše organizirati sve ove ljude? Pa je, sigurno, ali to dakle, većinu toga radi zaista odjel gradski. Oni obzivaju sve hotelijere, sve ugostitelje i njima treba čestitati što je kao i svake godine zaista, evo, po svemu sudeći će biti vrlo uspješno. Dubrovčani su već navikli na kvalitetnu i domaću hranu na Dubrovačkoj trpezi, a brojni hoteli, restorani, pekari, slastičari, ugostitelji, vinari potrudili su se da i ova godina ostane u dobrom sjećanju. Ma čekaju ljudi, da vidim, svi su ovi kupili već pribor. Danas imam merlot, plavac i rukatec, sve sa Šipana, naš uzgoj, naše vino, sve naše. Uz kakvu hranu to najčešće ide? Plavac i merlot, dosta su jaka vina, ovako poprilično moćna, tako da više ovako jača hrana. Rukatec, naravno, riba. Standardno, jel? A da, evo, vidimo da će stampedo biti kao i svake godine. Evo, mi smo treći put na trpezi. Evo, ovako, recimo, ove godine imamo, ovdje su nam torte od gorke naranče, dubrovačke. Imamo malo ovako patišpanj, koji je isto tradicionalan. Imamo malo ovamo, znači, to je to što se tiče slatkih deserata. To je samo sve varijacije na istu temu. Malo ovako drukčije. Ovdje imamo, recimo, od badema imamo jedan lijepi tart i ovamo isto. Ovamo što se tiče toplih stvari, krenuli smo na neku stranu, recimo ovo dubrovačka tradicija jeste paštica, ali krenuli smo na neki, recimo, domaći twist, neki moderniji, malo, imamo domaće njoke, imamo paštica do malo drukčije zamišljenu, super, jako lijepo. S druge strane imamo bakalar na bijelo, što isto tradicionalno, opet smo se htjeli malo igrati, pa je ispao bakalar na bijelo na okruglo, kao boće malo onako. To i tamo imamo isto na hladnoj strani, imamo roladu od ribe i imamo terin od morskih plodova. Tako da pokušali smo svi malo zadovoljiti, a sada vidjet ćemo rezultate i komentare. A ako je suditi po reakcijama Dubrovčana, ali turista koji su se našli na Stradunu, i ova godina je hit. Evo što da vam rečem, sve je savršeno, odlično, veliki izbor, ne znam što bi izabrao čovjek. Stvarno sve super. Svake godine dođete na trpezu? Pa nije baš svake, ali dosta puta sam bio. Što ste odabrali, što vam je nekako prvo? Meni, evo, možete vidjeti. I kakvi su dojmovi? Ma sve super. Lijepo vrijeme, lijepo društvo, sve super. Uživam, ja sam sa svojom unučicom Larom. Jako nam je lijepo. Super, što ste prvo uzeli za poje, što vam se svidjela? A najprije uzela malo slatoga, pašticadu. We've been here since 9:00. Ovdje smo od 9 i nismo znali kada sve počinje, tako da smo jako gladni i radujemo se kušanju tradicionalne hrane. We knew because the people we're staying with. Znali smo za ovo jer su nam rekli ljudi s kojima odsjedamo, preporučili su nam da dođemo, a znamo da je humanitarni događaj, pa smo pokazali podršku. Fabulous. It's been wonderful meeting local people. Dubrovnik je divan, bilo je predivno upoznati lokalce. Hrvati su divni, osjećam se jako sigurno. Lijepo je iz povijesne perspektive. Ovakvu povijest nemamo u Kanadi, tako da je lijepo vidjeti kako se ovdje cijeni, čuva i pokazuje. Uz dobru hranu i nastup klapera Guza Vekija ne čudi kako je i ova trpeza oduševila posjetitelje, a za Dom maslina prikupljeno je preko 15.800 eura. Turistička zajednica grada Dubrovnika preselit će se u Atlant centar. Turističko-informativni centar ostaće na postojećoj lokaciji na Brsaljama. Evo detalja. Već dobro poznata lokacija turističke zajednice grada Dubrovnika će se promijeniti. S lokacije na Brsaljama seli se u poslovnu zonu grada Dubrovnika, točnije u Atlant centar. Očekuje se kako će do toga doći za otprilike mjesec dana. U Atlant centru smo kupili prostor od 310 kvadrata i tamo se selimo svi mi iz ureda, osim Tica.
i seli se isto tako i dio skladišta. Tic naravno ostaje na pilama do daljnjega i onda ćemo se prilagođavati situaciji vezanoj za zgradu u kojoj se sad nalazimo. A s obzirom na to kako već spomenuti turističko-informativni centar ostaje gdje je i sada, turisti će do informacija i dalje dolaziti na Brsaljama. To je back office, kako se to voli reći. Dakle, svi mi koji radimo ostale poslove koje nisu vezane za direktni rad s turistima se selimo u prostore koji su puno bolji, a naravno sve zajedno je to uzrokovano i sa situacijom s povratom zgrade koja će se u nekom momentu dogoditi. Drašković dodaje kako se zadnje dvije godine razgovara upravo na temu zgrade na Brsaljama i preporučavalo se preseljenje iz tog prostora. Sad je bila prilika, takvi prostori se rijetko nađu, to je jedan veliki prostor, vrlo se rijetko nađu i tako da smo naravno kad smo vidjeli sve iznijeli to pred vijeće, turističko vijeće koje je bilo zato da se kupi taj prostor i onda je kupljen proveden. Prostor u Atlant centru prodan je za 1.421.000. Dosta, to je djelomično našim vlastitim sredstvima, a djelomično iz kredita kojega smo digli još za vrijeme COVID-a, pa se mogao transferirati sad u ovu svrhu, tako da je imali smo ta sredstva na računu i nije bilo potreba zaduživati se s novim kreditom. Još početkom 2023. zgrada turističke zajednice grada Dubrovnika vraćena je vlasnicima iz Trebinja. Rečeno je tada iz gradske uprave kako su zaprimili presudu od 29. prosinca 2022. kojom se odbija tužbeni zahtjev grada, te potvrđuje rješenje o povratu ovlaštenicima naknade za 46/90 suvlasničkog udjela u spomenutoj nekretnini, koja s dvorištem zauzima ukupno 308 četvornih metara. Cijene zlata su na rekordnim razinama, više u poslovnim minutama. Nakon dva tjedna uzleta, paneuropski indeks bio je u blagom plusu 0,04%. Istodobno, frankfurtski se spustio 0,26% na 19,6 bodova, a pariški za 0,16% na 7,6 bodova, dok je londonski indeks u plusu 0,24% na 8,4 boda. U međuvremenu najviše je pala cijena dionica reosiguravatelja za više od 2% nakon što je jedna brokerska tvrtka smanjila rejting te dionice. Zbog napete geopolitičke situacije u svijetu cijena zlata poskupjela je 0,42% na novu rekordnu razinu do 2.741.000 dolara za uncu. Raste i cijena srebra za 1,3% na 34,08 dolara za uncu, što je najviša razina od kraja 2012. godine. Na tokijskoj burzi indeks je skliznuo naniže za 0,07% na 38,95 bodova. Europska komisija zaključila je da platforma X nije dovoljno bitna za primjenu strožih pravila, više u Libertas hashtagu. Europska komisija regulira i često kažnjava društvene mreže i slične stranice koje ugrožavaju prava korisnika u Europskoj uniji. Nakon brojnih promjena na Twitteru, sada poznatom kao X od kad je Elon Musk preuzeo vodstvo, očekivalo bi se da će upravo ova stranica biti često na meti komisije. No situacija je upravo suprotna. Naime, komisija je zaključila kako ta platforma, unatoč milijunima korisnika svakog mjeseca, ne bi trebala biti označena kao usluga temeljne platforme prema Zakonu o digitalnim tržištima. U prijevodu, komisija prihvatila X-ove argumente da nije važna točka pristupa poslovnih korisnika prema krajnjim korisnicima. Podsjetimo, odluka je rezultat istrage pokrenute još 13. svibnja 2024. godine, kada je komisija krenula s provjerom velikih internetskih platformi koji imaju potencijal biti vratari prometa prema Zakonu o digitalnom tržištu. Iako je ova odluka zaključila istragu, iz komisije ističu kako će nastaviti pratiti kretanje tržišta i reagirati kako se nešto promijeni. Novosti iz sporta i ovaj put pripremio nam je Davor Lopin. Dobar dan, vlasnik Broda i kormilar Stravagance Niko Kmetović u vikendu za nama ostvario još jedan zavidan uspjeh. Nakon prvog mjesta na Mrduskoj regati, slavio je i na 80. jubilarnoj Viškoj regati. Nalazimo se na jedrlici Stravaganca. U povratku smo sa
80. viške regate gdje smo bili najbrži brod. Detaljnije dojmove pobjedničke posade možete pogledati na društvenim mrežama Libertas televizije. A nakon jedrenja atletika na stadionu u Lapadu više od 600 natjecatelja, a sve u sklopu 6. otvorenog prvenstva Dubrovnika u Kraljici sportova. Veliki doprinos dubrovačkom klubu svojim prisustvom doprinijeli su mnogi svjetski juniorski prvaci i doprvaci. Unatoč tome kako još uvijek sanjaju kako će dobiti preostali dio atletske staze, iz vodstva atletskog kluba Dubrovnik ušminkali su stadion u Lapadu maksimalno kako bi unatoč uvjetima koji nisu ni približni za ovaj sport održali natjecanje na vrlo visokom nivou. Pa eto, baš je bilo emotivno kad su svi klubovi izašli ovdje u defile na stadion Lapad. U stvari htjeli smo pokazati koja je to količina atletičara koja je došla u Dubrovnik i kolika u stvari potreba jeli, za atletikom te atletskom stazom. Izuzetno nam je drago da smo evo na kraju to sve uspjeli organizirati, posložiti, ne znam, od suncobrana do ne znam, elektronike i tako tih stvari. I što su ostali ljudi došli iz drugih krajeva, iz Bosne, gdje su sad nedavno bile i poplave i sve ostalo, pa su uspjeli skupiti doć, također i Crna Gora, također i klubovi iz Hrvatske. Tako da smo jako zadovoljni, okupili smo 25 klubova, 600 djece, sretni, prezadovoljni. Pohvale su dubrovačkom klubu putile mlade nade hrvatske atletike Jana Koščak, svjetska prvakinja u sedmoboju, Roko Farkaš, svjetski prvak u skoku u dalj i Mia Wild, svjetska doprvakinja na 100 metara prepone. Meni je stvarno ovdje odlično, klub se i grad potrudio da ovo organizira, iako uvjeti nisu najbolji, znači ima samo 100 metara tartan staze i sve ostalo je šljunak, šljaka, kako mi to kažemo. Evo, drago mi je da ovdje postoji atletika, da se trenira, da se radi, ako uvjeti nisu najbolji, nadam se evo, da će do godine ovo natjecanje stvarno biti na novoj razini sa novom stazom. Pa evo, prvo veliko hvala Atletskom klubu Dubrovnik na pozivu na ovakav miting. Za početak velika je čast biti pozvani uz imena, mislim naravno Jana Koščak, Marko Čeko, Mia Wild, Klara Andrijaši, stvarno su to vrhunski sportaši i biti jedan od njih u ovoj priči tu na otvorenom prvenstvu Dubrovnika je sjajna stvar. Da, nažalost, samo 100 metara staze ima grad Dubrovnik. Mislim da grad Dubrovnik zaslužuje jednu atletsku stazu, pa barem to bile 4 staze po 400 metara. Mislim da bi to općenito bilo dobro za grad Dubrovnik i zbog rekreativaca, a i može se nastaviti razvijati atletika mlađim dobrim kategorijama. Također, želio bih se zahvaliti Atletskom klubu Dubrovnik na pozivu. Da, malo je tužno doći u ovakvu predstavnicu zapravo hrvatskog, svjetskog turizma i vidjeti stadion u ovakvom stanju. Željela bih još jednom čestitati organizatorima Atletskom klubu Dubrovnik koji su iz ovakvih uvjeta napravili jedno savršeno, stvarno jako lijepo i pozitivno natjecanje. Puno je klinaca ovdje, vidim da se djeca interesiraju u atletiku, tako da mislim da je stvarno na gradu da im osiguraju bolje uvjete. Ja sam inače iz Varaždina, mi smo u Varaždinu staz dobili 1985. Tako da mislim jedan Dubrovnik može sigurno dobiti u 21. stoljeću. Dok se obećanje za atletsku stazu ne ispuni, Dubrovnik će nažalost i dalje biti na lošem glasu mnogih atletičarki i atletičara koji su već napravili iznimne svjetske uspjehe. Osim navedenih, pred kamerama Libertas televizije i natjecatelji iz regije koji su nam ispričali svoje dojmove. Pa dobro, sviđa. Odlično. A recite mi, jeste li bila nekim natjecanjima do sada? Pa... Jesmo. Kako je bilo? Je li bilo koja medalja? Nije. A koliko već trenirate? Ja možda nekih 3 mjeseci, tako. Ja 4. Odlično. Baš... Je li bila koja medalja? Je, prvo mjesto u štafeti. Svaka čast, bravo. Reci mi koliko si već u atletici? 5 godina. Što te privuklo toliko dugo već? Pa, već, zanimljivo mi je, tako, dobro. Kako si ti već u atletici? Pa, jednu godinu i po, tako nešto. A zašto atletika, što te najviše privuklo? Pa zato što ja obožavam atletiku, jako sam brza i dobra za to. A reci mi, je li prvi put dolazak u Dubrovnik, jesi li već bila? Nisam. Kako ti se čini za prvi put? Odlično. Sestra mi je krenula atletiku pa se i meni to svidjelo i eto, krenula sam. Reci mi, je li tebi prvi put ovdje u Dubrovniku? Drugi put. Kako je bilo prošle godine? Pa baš je bilo lijepo, ugodna atmosfera, baš dobro druženje i eto.
Pa meni je iskreno ovdje super. I prošle godine isto bilo ovako fino. Bio je dobar onaj defile na početku. Nećam se da je to bilo prošle godine i evo sad čekamo mi našu disciplinu. Prvi mi je put ovdje, ostao ste divan utisak, sviđao mi se defile na početku i sviđao mi se staza. Nakon uspješno odrađenog 6. otvorenog prvenstva, Atletski klub Dubrovnik organizira i humanitarnu utrku za udrugu Dva skalina, koja će se održati 14. prosinca. Toliko od sporta, poštovani gledatelji, do sutra. Lijep pozdrav! I sutra pretežno sunčano, slijedi vremenska prognoza. Pretežno sunčano, vjetar slab, tijekom jutra umjerena bura, najviša dnevna temperatura zraka većinom između 17 i 24 Celzijeva stupnja. Gruda i Cavtat mjerili su 22, Lapad, Gorica 23, a Župa Dubrovačka, Gruž i Mokošica 24 Celzijeva stupnja. Na Mljetu je bilo 21, Trsteno i Korčula imali su 22, Ploče i Ston 23, a Lastovo i Metković 24 Celzijeva stupnja. Sutra pretežno sunčano, prema večeri porast na oblake s jugozapada, vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka između 18 i 23 Celzijeva stupnja. Uglavnom, povoljne biometeorološke prilike će kod mnogih meteoropata i kroničnih bolesnika podržavati dobro opće stanje i primjerenu radnu koncentraciju. Tijekom dana većina bi se meteoropata i kroničnih bolesnika trebala osjećati dobro. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima Libertas televizije. Svakako ostanite uz naš program. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav!